Uz uobičajenu gužvu ovaj subota na Varaždinskom placu protekla i u humanitarnom ozračju. Naime, Varaždinska gradska tržnica i građanska inicijativa Kad se male ruke slože organizirali su humanitarnu akciju čiji je prihod namijenjen kupnji namirnica i drugih životnih potrepština izbjeglima iz Ukrajine koji su smješteni na području Varaždina i njegove okolice. Mi se trudimo kroz sav ovaj proljetni ljetni period organizirati čim više manifestacija na Varaždinskom placu kako bi privukli što više kupaca i posjetitelja i turista na naš plac. Tako smo ove subote danas organizirali humanitarnu prodaju mnoštvo proizvoda s Varaždinskog placa, a sav taj prihod koji ostvarimo će se skupiti za pomoć Ukrajincima koji se nalaze na području Varaždinske županije. U dogovoru sa grupom, sa građanskom inicijativom Kad se male ruke slože, dogovorit ćemo vidjeti što je najpotrebnije i to kupiti. U same organizatore u akciju su se uključili brojni zakupci koji su za akciju donirali svoje proizvode koji su se prodavali, povrće, voće, cvijeće kao i razne druge domaće proizvode, a veliki su interes iskazali i građani koji su već od ranih jutarnjih sati obavljali kupovinu. Želja svih je bila skupiti što više sredstava kako bi se pomoglo novim sugrađanima, s obzirom da se na području Varaždina i okolice nalazi više od 150 osoba, od čega je 60 djece. Mi smo kao grad se uključili naravno u sve akcije, osnovali smo prihvatni centar, smještajne kapacitete smo osigurali, ali ne samo to. Evo, prije 2 dana mislim otišao šleper jedan za Ukrajinu, isto tako 50.000 kuna je grad Varaždin odvojio za osnovne potrepštine za one ljude koji su u Ukrajini. A ovdje je akcija znači da se kupi naš proizvod, ali da se onda taj novac donira ljudima koji su smješteni na području grada Varaždina i Varaždinske županije. Mislim da svi dobro znamo kako je nama bilo u onom Domovinskom ratu. Mislim, ne moramo se podsjećati kad gledamo ove scene recimo iz Mariupolja i kad gledate, znači, to imate deja vu Vukovara i ovih svih naših tih stradalih gradova i mislim stvarno vam mora vam stati do toga da pomognete na neki način jer smo i naš narod je prošao tu veliku kalvariju Domovinskog rata, a vidimo te scene danas na 30 godina nakon toga, to je jednostavno katastrofa za Europu i za svijet. Građanska inicijativa Kad se male ruke slože već godina pomaže potrebitima u raznim akcijama, tako da je aktivno uključivanje i u akciju pomaganja stanovnicima Ukrajine bio normalni slijed događaja. Počelo se prikupljati od onih neophodnih stvari, znači kad je prvi ljudi kad su došli to je bilo neophodna garderoba, hrana, razne potrepštine od lijekova, od kolica i svega. Pa sad smo krenuli već na pomoć da ljudi, evo, danas je prodaja stvari na placu, proizvoda Varaždinskog placa i od doniranog novca mi ćemo kupiti proizvode koji su ljudima potrebni. Od hrane, određene hrane, recimo imamo bebi s alergijama, imamo nekakve potrebe, imamo bolesnu djecu, tako da ćemo određene potrebe zadovoljiti. U sredstva koja se prikupljaju pristiglima iz Ukrajine u naše krajeve nastoji se pomoći i na druge načine, ali i uključiti ih što više u društveni život njihovih novih sredina. No istovremeno se pomaže i njihovim sunarodnjacima koji se još uvijek nalaze u Ukrajini. Prije 2 subote bili smo s Ukrajincima gosti Varaždina i gosti Varaždinske županije. Ljudi polako ih uklapamo u varaždinski život, tako da ih zapošljavamo, da se uključe u nekakvi život, jer puno njih se nema kuda vratiti. Naš Dominik je već 3. puta, ako se ne varam, u Ukrajini. On je redovna relacija Varaždin-Lavov, tako da skupljamo najčešće higijenske potrepštine, lijekove koji su neophodno potrebni jer u Ukrajini je problem toga da apoteke nemaju više sredstava, trebamo zavoje, trebamo razne analgetike, neophodno potrebni su lijekovi za bolesti štitnjače, tako da i to šaljemo hranu za životinje jer postoji problem. Životinje nemamo kuda smjestiti. Dođe čovjek i često nemamo životinju kuda smjestiti, tako da je puno životinja ostalo u Ukrajini koje su već gladne, iznemogle i doslovno na rubu života. Bila je ovo još jedna u nizu uspješnih humanitarnih akcija organiziranih na Varaždinskom placu. Mi se trudimo kroz godinu održati što više humanitarnih akcija kako bi pomogli i najpotrebitijima, obično to za opću bolnicu u Varaždin, skupljamo ili za neku školu, tako da evo još jedna u nizu akcija, još jedan nizu događanja koji će stvarno biti sad u ovom periodu na pretek.
Prikupljeni prihod današnjom prodajom utrošit će se za kupnju potrepština za osobe izbjegle iz Ukrajine, a svi oni koji bi željeli pomoći svoje donacije mogu dostaviti do kioska na gradskoj tržnici predviđenog upravo za tu namjenu ili pak kontaktirati članove inicijative putem društvenih mreža i s njima dogovoriti sve detalje.